Prije svega želim istaknuti da večeras ovdje govorim u svoje vlastito ime, ne u ime medijske kuće u kojoj radim. Tema mog izlaganja nije borba protiv pedofilije, nije zaštita žrtava pedofilije na način o kojem smo govorili do sada. Tema mog izlaganja je zapravo borba protiv institucionaliziranja pedofilije. Mnogi indikatori upućuju na to kako se institucionaliziranje pedofilije provodi prije svega kroz zakonodavstvo, ali i kroz odgojno-obrazovni sustav. Navest ću jedan primjer mogućeg institucionaliziranja pedofilije kroz zakonodavstvo. Riječ je o ne tako davnoj izmjeni Kaznenog zakona prije sadašnjih promjena i izmjena. Naime, Hrvatski kazneni zakon mijenjan je 2013. godine i od tada spolni odnos s djetetom više nije bio bezuvjetno kazneno djelo. Prije navedenih izmjena spolni odnošaj odrasle osobe s djetetom bio je bezuvjetno protuzakonit, a o spolnom odnosu djece međusobno nije bilo ni riječi u Kaznenom zakonu. Sve je bilo definirano u članku 192 koji se odnosio na spolni odnošaj s djetetom. Citiram: tko izvrši spolni odnošaj ili s njim izjednačenu spolnu radnju s djetetom, kaznit će se kaznom zatvora od 1 do 8 godina zatvora. Iako u članku 87 stavku 7 Hrvatskog kaznenog zakona još uvijek piše, citiram, dijete je osoba koja nije navršila 18 godina života, novim izmjenama zakona od 2013. godine vrijedile su sljedeće odredbe, pročitat ću samo 2 stavka. Članak 158 stavak 1. Tko izvrši spolni odnošaj s djetetom mlađim od 15 godina, kaznit će se kaznom zatvora od 1 do 10 godina. Međutim, u stavku 3 piše sljedeće: nema kaznenog djela ako razlika u dobi između osoba koje vrše spolni odnošaj nije veća od 3 godine. Dakle, ako je dijete zlostavljano od 16-godišnjaka, onda postoji kazneno djelo. A ako je zlostavljano od 15-godišnjaka, onda ne postoji kazneno djelo. Nije li svaki spolni odnošaj i s njime izjednačene spolne radnje s djetetom mlađim od 15 godina kazneno djelo? Ako kroz zakonodavstvo želimo štititi i zaštititi djecu od bilo kakvog spolnog zlostavljanja, onda iz članka 158 Kaznenog zakona moramo izbaciti stavak 3. Ne znam jesmo li. Što se tiče mogućeg institucionaliziranja pedofilije kroz odgojno-obrazovni sustav, navest ću primjer takozvanog spolnog odgoja. U svijetu je institucionaliziranje takozvanog spolnog odgoja počelo 60. godina prošlog stoljeća, uglavnom u školama u Sjedinjenim Američkim Državama i Zapadne Europe. Opravdanje za uvođenje tog odgoja u škole, kao i njegov sadržaj, temeljili su se na tezama i učenju Alfreda Kinseya i njegovoga instituta. Prvo masovno publiciranje njegovih teza i njegova učenja bile su njegove 2 knjige: Spolno ponašanje ljudskog mužjaka iz 1948. i Spolno ponašanje ljudske ženke iz 1953. godine. Do tada takozvani spolni odgoj nije ni postojao. Kada danas proučavate početke takozvanog spolnog odgoja, uglavnom ćete naići na paušalni navod kako je sve krenulo u sklopu takozvane seksualne revolucije, a Kinseya zovu ocem te seksualne revolucije. U Hrvatskoj se 2007. godine za vrijeme ministra Dragana Primorca pokušao uvesti takozvani spolni odgoj u škole. Nakon što se sadržaj ispostavio kao potpuno nestručan i nakon što su se postavile pitanja alternativnog spolnog odgoja koji su tražili roditelji, nijedan takozvani spolni odgoj nije uveden. 2012. godine za mandata ministra Željka Jovanovića uveden je takozvani spolni odgoj glavnog autora Aleksandra Štulhofera, koji je, prema navodima iz njegova vlastita životopisa, bio stipendist i suradnik instituta Kinsey. Alfred Kinsey plaćao je i poticao pedofile da sustavno seksualno zlostavljaju i siluju dojenčad i djecu, te da bilježe njihove reakcije. Navodno je zlostavljano više od 2000 dojenčadi i djece. Rezultate tih masovnih zločina on je sam objavio u spomenutoj knjizi Spolno ponašanje ljudskog mužjaka i to u tablici 34 na stranici 180. U njoj Kinsey navodi sljedeće: primjerice, da je dojenčad 11 mjeseci doživjelo 14 orgazama u 38 minuta, da je dijete od 4 godine doživjelo 26 orgazama u 24 sata, da je dijete od 8 godina doživjelo 8 orgazama u 2 sata, itd. Kao dokaz doživljenih orgazama Kinsey navodi dječji plač, vrištanje,
odguravanje zlostavljača, padanja u nesvijest. Na tom se brutalnom zlostavljanju temelji njegova teza da su djeca seksualna bića od rođenja, a na toj se pak tezi temelji cijeli takozvani spolni odgoj. Pročitat ću nekoliko povezanih citata. Laura Linney, glumica koja je utjelovila gospođu Kinsey u filmu Kinsey 2004. godine, rekla je: takozvani spolni odgoj, koji se nameće zadnjih 50 godina, dolazi izravno iz instituta Kinsey. Doktorica Miriam Grossman iz SAD-a rekla je: moderni spolni odgoj počeo je 60. godina prošlog stoljeća, temelji se na Kinseyevom modelu ljudske spolnosti. Britanski lijevo-liberalni novinar Timothy Tate u Zagrebu je 2013. godine postavio sljedeće pitanje i upozorio hrvatsku javnost. Bi li itko želio da pedofil podučava vašu djecu? Mislim da ne. Zašto onda dopuštate da pedofili utječu na ono što vaša djeca uče u školi? Autor takozvanog spolnog odgoja u Hrvatskoj, Aleksandar Štulhofer, blisko je surađivao ne s jednim, nego s trojicom deklariranih pedofila. Pozivao ih je u Hrvatsku da utječu na hrvatsku politiku spolnosti. Taj takozvani spolni odgoj, kojeg je autor napisao tada, uveden je 2012. godine u hrvatske škole. Bečki neurolog, psihijatar i psihoterapeut dr. Rafael Bonelli, govoreći o takozvanom spolnom odgoju u školama, rekao je sljedeće: psihološki gledano, radi se o metodama kojima se služe pedofili. Dvije stvari su ključne. Prvo, takozvani spolni odgoj koji je temeljen na pedofiliji ne smije ni u natruhama biti u ni jednoj, a kamoli u odgojno-obrazovnoj instituciji. Drugo, nametanjem ovakvih sadržaja u škole krši se temeljno ljudsko pravo koje je i hrvatskim ustavom zajamčeno, a to je pravo roditelja na odgoj djece. Za vrijeme jednog predavanja jedan roditelj me uznemireno upitao. On je rekao: ja ovo sve shvaćam, razumijem i potpuno je neprihvatljivo, ali tko će mojoj kćerki sve to objasniti? I tu dolazimo do rješenja, a čula sam ga malo prije od našeg kolege koji vodi ovaj ciljeni skup. Prije svega moramo zaštititi djecu izbacivanjem takozvanog spolnog odgoja koji je temeljen na pedofiliji i svih školskih sadržaja. Trenutno se takozvani spolni odgoj zove odgovorno spolno ponašanje i predaje se na satu biologije, iako, a to su potvrdili profesori biologije, taj sadržaj nema nikakve veze sa znanošću biologije. A drugo, trebamo uvesti zaista spolni odgoj za roditelje, u sklopu kojeg će roditelji biti mediji koji će svom djetetu uz pomoć liječnika individualno prenositi informacije ne samo o spolnosti, nego i informacije o tome kako se zaštititi od pedofilskih predatora. Hvala vam na pozornosti.